to pravo izbora treba ostati sačuvano. I za ženu na prvom mjestu, a onda i za porodicu, za obitelj na drugom mjestu. Ne bi bilo nikako dobro da to netko sa strane utječe na to. Kao što se stvorilo stanje da je pravo priziva savjesti postalo zapravo sistemska obaveza u našim bolnicama, a ne iznimna mogućnost za one ljude koji imaju određena uvjerenja, koji ih u tom pogledu sprečavaju. Iz tog razloga razumijemo inicijativu koja dolazi od strane kolega iz SDP-a i koja dolazi od nekih drugih ljudi i pratit ćemo kako se to razvije i pratit ćemo na koji način je najbolje da se to razriješi. Dakle, sasvim sigurno da je prvi korak da bolnice trebaju omogućiti da ljudi, da se poštuje i Ustavom i zakonom zajamčeno pravo izbora žena, a ne da imamo situaciju u kojima je takva mogućnost veoma reducirana ili praktički ne postoji. A da li će biti neophodna mjera da se ide na referendum i da se na referendumu pojača ustavnom odredbom to pravo, to ćemo sigurno još raspraviti, ali razumijemo osnovnost te inicijative.